Evo je. Jedan veliki pozdrav za sve ljubitelje ribolova. Ponovo sam na novoj lokaciji gdje ću pokušati da uhvatim ribu. Ako ne bude, onda nema stvarno smisla ići dalje. Prvi zabačaj nije bilo ništa. Neće biti jedna, ipak evo je. Ipak evo je. To je ta ljepotica planinskih potoka. Pogledajte. To bi bilo to za danas. Do sljedećeg videa, bistro!